Dok Sisačko-moslavačkoj županici, koja već ima 14 savjetnika i prigovara joj se rastrošnost, još nije jasno što bi novi savjetnik trebao raditi, mora ga imenovati i osigurati novac za njegovu plaću. Osjećane smo pitali bi li imali problema raditi posao koji je vezan uz baratanje povjerljivim i tajnim podacima. Zašto ne? Ako je to jedna profesija i kojom se bavite, za koju ste naknađeni novcem, platom, plaćom upravo, zašto ne bi čuvala tajnu? I ovako je čuvam, mnoge čuvam. Ovisi koliko radnih sati. Znači, podaci ne bi bili problem, samo satnica. Samo satnica. Mislim da ne bih mogla raditi takav posao. Pa zato što mislim da nisam dobro u čuvanju tajni. I mislim da je jako zahtjevan posao i zavisi kakve su tajne u pitanju. Premda postoji zabrana zapošljavanja u državnim službama, mjesto novih savjetnika obveza je još od kraja kolovoza 2008. A riječ je o prilagodbi NATO standardima. Riječ je o savjetnicima koji imaju pristup tajnim podacima, a moraju imati i odgovarajuće certifikate te proći i sigurnosnu provjeru. U Osječko-baranjskoj županiji već imaju takvu osobu jer su privremenog sigurnosnog koordinatora imenali od stručnih ljudi koji se već bave sličnim poslovima u županiji. Uvijek smo se trudili biti racionalni, dodaje Kraljičak, a našem županu Šišljigiću savjetnici su naši stručnjaci, odnosno pročelnici na koje se oslanja prilikom donošenja odluka. A kada Vijeće za nacionalnu sigurnost organizira edukaciju i provjeru našeg savjetnika, siguran sam da će zadovoljiti standarde. Razumljivo je stoga da identitet savjetnika i nije javna stvar, a pogotovo to nisu podaci s kojima radi. To su podaci koji su proglašeni kao visoke tajne sa posebnim sustavom upravljanja ili korištenja tih podataka, tako da osobe koje su za to zadužene, one to znaju, zna za njih župan i sve aktivnosti su pod nadzorom, odnosno kod nas funkcionira ta informacijski sigurnost. Samim time što se svih ovih godina nisu otvarale ovakve teme, govori dovoljno o tome koliko naša županija ozbiljno doživljava nacionalnu sigurnost, pa smo tako i organizirani, zaključuje Kraljičak.